kad je završila utakmica do suca je došao modrić razgovarao je s njim do izlaska u, u slačionicu govorio mu uvjeravao ga je autoritet je dakle očito je nešto bitno i pametno bez vrijeđanja, bez ičega, onako rekao sucu, pa pazi kume, ne može to tako što radiš, tako dalje. I taj sudac u drugom vremenu odmah svirao penalama je bio malo drugačiji. Dakle, autoritet, vrijednost, poštuje ga se u svijetu i to je modić. To je ono zašto je treba i realu, to je ono zašto ostaje za 10 milijuna eura u realu, a ne ide za, na 120 godišnje u, u Arabiji. To, to, to je neponovljivo, kažem, trebalo bi ga klonirati.